Sretni kraljević. Visoko iznad grada, na uzvišenom stupu, stajao je kip Sretnog kraljevića. Sav je bio pozlaćen tankim listićima zlata, vrh njegovog mača krasio crveni rubin, a u njegovim očima sijala su 2 blistava safira. Svi su mu se uvelike divili. Jedne noći iznad grada letio je mali lastavić. Svi njegovi prijatelji prije 6 tjedana odletjeli su u Egipat, ali on je ostao jer se zaljubio u prekrasnu trsku. Nju je primijetio dok je lovio velikog žutog leptira iznad rijeke. Nakon par dana shvatio da se ona zapravo cijelo vrijeme poigravala s njim i odlučio je pronaći spavaću sobu kako bi sljedeći dan odmoran krenuo na put. Spavaću sobu pronašao je u kraljevićevim nogama i to shvatio kao zlatnu sobu i pregršt svježeg zraka. Taman kada se pripremio za spavanje, na njega je pala jedna kap vode. Začudio se jer na nebu nije bilo ni oblačka. Kada je raširio krila kako bi poletio u pustolovinu za drugom spavaćom sobom, na njega su pale još 2 kapi vode. Kada je malo bolje pogledao prema gore, vidio je da su to kraljevićeve suze. Bilo mu ga je žao tako ostaviti i upitao ga je što se dogodilo. Kraljević mu je ispričao da dok je bio mali, živio u velikoj palači u kojoj nije bilo dozvoljena tuga, a danas mu ostaje samo ovaj oholi grad i njegovo olovno srce. Lastavića je to jako rastužilo i odlučio ostati s njim još jednu noć. Tu noć kraljević ga moli da uzme njegov rubin iz mača i odnese na drugi kraj grada, gdje je mala kućica u kojoj žive majka i sin. Majka je švelja i nema novaca, a sin ima vrućicu i želi naranču, ali majka mu ništa ne može dati osim vode. Nakon toga Lastavić je uzeo rubin i odletio do kućice. Kada je ušao u kućicu, rubin je položio na stol, a svojim krilima iznad dječakovog čela mahao ga je kako bi rashladio. Sljedeće jutro vratio se do kraljevića. Tada ga kraljević moli da ostane s njim još samo jednu noć, kako bi mogao isključati njegovo oko i odnijeti na drugi kraj grada, gdje na tavanu mladić piše predstavu. Hladno mu je i ne može ga pisati. Nakon dugog kraljevićevog nagovaranja, Lastavić je pristao i odletio do mladića. Safir je položio na stolić pokraj njega i sljedeći dan vratio se do kraljevića. Sada je stvarno morao poći u Egipat, ali kraljević ga zaustavlja i moli ga da ostane s njim još samo jednu noć, kako bi isključio njegovo drugo oko. I odnio na trg, gdje djevojčica prodaje šibice. Sve šibice pale su u jarak, a ako ne donese ništa novaca kući, tata će je tući. Ponovno nakon dugog kraljevićevog nagovaranja, Lastavić je pristao i odletio do djevojčice. Safir je pružio ruke i sljedeći dan vratio se do kraljevića. Lastaviću je sad bilo jako tužno ostaviti tako kraljevića, pa je odlučio s njim ostati. Ostao je s njim cijelu jesen i dio zime i u tom periodu je shvatio da je najveće dobro darivati ljude i zato je sve njegove listiće dao drugim gladnim i siromašnim ljudima. Već je bila kraj zime i Lastavić više nije mogao izdržati i pao je pred kraljevićeve noge. U tom trenutku kraljevićevo olovno srce se raspuknulo. Sljedeće jutro gradonačelnik je došao do kraljevića i vidio da više ničemu ne služi i odlučio ga je dati otopiti u ljevaonicu. Naglednik ljevaonice sljedeći dan se začudio jer se olovno srce nije moglo otopiti i zato je odlučio da će ga baciti na smetlište pokraj ljevaonice. Taj dan Bog je zamolio anđela da mu donese nešto najvrijednije na ovome svijetu. Anđeo mu je donio uginulog Lastavića i kraljevićevo olovno srce. Bog, kada je došao do Boga, Bog ga je pohvalio i rekao da će Lastavić uvijek pjevati u njegovom rajskom vrtu, a da će ga kraljević uvijek hvaliti u njegovom zlatnom gradu.